koji će otvoriti profesor Mirando Mrsić sa svojim predavanjem na temu uloga zaklade Ana Rukavina u unapređenju dijagnostike. Izvolite, profesore. Danas, u današnje vrijeme, govoriti o zakladama i ulozi zaklada u unapređenju i dijagnostici bolesnika sa limfomima je nešto što upravo oslikava stanje u kojem smo u Hrvatskoj i stanje o tome kako i šta trebamo raditi da bi u Hrvatskoj situacija bila bolja. Moj nekakav zadatak je da vam približim ne samo ulogu zaklade Ana Rukavina, nego ulogu uopće zaklada u financiranju dijagnostike i liječenja bolesnika sa malignim bolestima. Zaklade odavno postoje, to nije sada ništa novo, one postoje odavno u svijetu, puno više su razvijene u Europi nego u Hrvatskoj. Tamo negdje do pred Drugi svjetski rat u Hrvatskoj je bilo puno zaklada, a međutim u onih od 45. negdje do 90. ipak s obzirom na sustav u kojem smo živjeli, tih zaklada je bilo malo ili nimalo, da bi onda 90-ih zaklade se počele ponovno vraćati u hrvatski društveni život. I samo da vam ilustriram što znače zaklade, jedna povijesna činjenica da nije bilo zaklada ne bi bilo Siemensa. Dakle, Werner von Siemens se školovao u Hrvatskoj i vjerojatno njegova postignuća, možda ne znate da se školovao u Hrvatskoj, ali je bio hrvatski đak. Bez zaklada koja mu je dala sredstva da se dalje nastavi školovati u Beču i dalje, ne bi bilo Siemensa u Hrvatskoj. To je samo jedna ilustracija što zaklade rade i što bi zaklade trebale imati. Zaklada je malo drugačija od udruge. Udruga je skupina građana koji su udružili da promoviraju određena znanja ili određene inicijative u društvu. Zaklada ima vrlo jasnu ulogu, a ona je da od prihoda zaklade, dakle od imovine koju zaklada ima, daje stipendije koje će se onda davati udrugama, pojedincima, nekim organizacijama, ovisno o tome kako zaklada radi i koji ima statut. Dakle, zaklada je bazirana na tome da postoji zakladni kapital koji je onda oročen negdje u nekakvu financijsku instituciju, a da od kamata i prihoda od imovine se onda financiraju aktivnosti same zaklade i na tome je bazirana zaklada Ana Rukavina. Trebalo je neko vrijeme da dođemo do toga, ali ono što ću u drugom dijelu ovog predavanja pokazati, mislim da smo uspjeli. Dakle, sredinom 2001. godine u Hrvatskoj je bilo svega 47 zaklada, 2008. 124, danas ima negdje otprilike oko 180 raznih zaklada, pojedinaca, tvrtki koje su osnovale zaklade, tako da taj zakladni svijet u Hrvatskoj pomalo raste. Obično se miješa zaklada i fondacija. Jedno i drugo je isto, samo što se tiče fondacije, razlika je u vremenu djelovanja. Fondacije traju kraće, a zaklade traju puno duže. Hrvatska je prošla jedan trnoviti put od toga da zaklade postaju nešto što je normalno u Hrvatskoj. Jedan od velikih problema, i to ste bili i svjedoci napisa u Hrvatskoj, je problem skupljanja donacija u zakladama, humanitarnih akcija. Vidjeli ste, sada ne spominjem imena, kada su se sredstva koje su građani dali u određenoj udruzi za liječenje su se koristila nenamjenski, do toga da su neki lažno prikazivali da su bolesni da bi onda prikupljali od građana i to je kod građana izazivalo velike
veliki otpor prema tome da daju sredstva, jer nisu znali kome će ta sredstva ići. Trebalo je vremena da se ponovno to povjerenje vrati građana, da kada daju sredstva, novce nekome u neku udrugu, da će to, odnosno u zakladu, da će to biti iskorišteno na pravi način. Ali je to potaklo zakonodavca da donese Zakon o financiranju zaklada, odnosno Zakon o zakladama koji je spriječio financijske makinacije koje smo bili svjesni negdje u proteklih 10-ak godina. Zakon je vrlo jasan, on dakle vrlo jasno precizira što zaklada kada se prikuplja sredstva treba raditi, koje treba postupke napraviti. Napominjem da do tog zakona niko u principu nije znao koliko koja udruga ili zaklada prikuplja novca, koliko su teleoperateri isplatili, koliko su sebi zadržali eventualno nekakve dobiti, tako da je tu bilo dosta problema i očito da ti problemi su izazvali negativan efekat kod građana. Danas, kada imamo zakon, ti su problemi puno manji i može se vrlo brzo detektirati kada neko pokušava na jedan nepošten način doći do sredstava bazirajući to na lažnim podacima. Zaklada Ana Rukavina je osnovana sa vrlo jasnim ciljem, a to je prikupljanje sredstava za razvoj registra donora koštane srži i banke, te za stipendiranje mladih liječnika za odlazak u inozemstvo. Mi jedanput godišnje imamo onaj naš koncert, tu se i grad Zagreb dosta isprsi, što i godinama nam je vrlo značajan partner. Taj koncert je na trgu i on je uvijek zahvala građanima i svima onima koji su na bilo koji način pomogli radu zaklade. Preko telefonskih poziva prošle godine je skupljeno negdje preko 1,2 milijuna kuna. Dakle, tu nema niti kune donacija od pravnih osoba, dakle od nekih tvrtki, poduzeća ili bilo koga. To je čiste donacije građana. Ljudi znaju da pred Božić, kada zaklada ima koncert, da onda zovu i žele pokloniti ta sredstva samoj zakladi. Zaklada je postala brend i ona u ovom trenutku u Hrvatskoj nešto znači i ljudi kada ostave sredstva ili uplate sredstva zakladi znaju da će ta sredstva biti upotrebljena na pravi način. Tako da nam evo malo šaljivih priča poklanjaju nam zemlju, šume, jedan gospodin je ostavio vatreno oružje koje smo onda prodavali na aukciji, tako da ima, dakle ljudi žele to ostaviti jer znaju da će ta sredstva kad se to realizira da neće otići u nečiji žep. Sasvim drugi koncept zaklade koja je isto tako uspješna kao zaklada Ana Rukavina je zaklada Adris. Ali to je ono što u Hrvatskoj nismo do kraja razvili, a to je korporativno zakladništvo gdje bi tvrtke iz svog prihoda mogle i trebale osnivati zaklade koje bi onda pomagale razvoju civilnog društva. Ona je jedna od najjačih zaklada, iza njih stoji Adris kao velika kompanija koji svake godine iz svog dobiti, dakle 1% odlazi u tu humanitarnu zakladu. To je nešto što je trebalo promovirati u Hrvatskoj, imati više, jer filantropija u Europi je oduvijek bila poznata i Hrvatska kao zemlja je poznata po tome i poznate da građani hoće i sudjelovati u akcijama, hoće i kada je potrebno i pomoći u liječenju ljudi. Evo primjer je naš registar dobrovoljnih darivatelja u kojem imamo u odnosu na broj stanovnika velik broj darivatelja, tako da smo u vrhu europskih zemalja po broju darivatelja u registru, što govori da građani Hrvatske su osjetljivi na te probleme, na probleme zdravlja, liječenja i žele pomoći. Ono što je problem Hrvatske je da mi nismo u poreznom sustavu ništa napravili da bi stimulirali da tvrtke izdvajaju sredstva i da mogu ta sredstva izdvojiti, ne to bude odbitak od poreza ili na bilo koji način,
za Ransku recimo od Češke koja je početkom, nju sam samo izvukao kao primjer, 90. godina krenula tim putem i danas ima more zaklada koje pomažu razvoju civilnog društva. Znakovito je da to sam pronašao u jednom vremenu kad je Nizozemska predsjedavala, mislim da je to bilo 2014. ili 2015. kad je predsjedavala Europskom unijom, njihov light motiv je bio filantropija u Hrvatskoj, dakle razvoj zakladništva i filantropije u Europskoj uniji. To samo pokazuje koliko je to važno za razvoj i društva, ali vratimo se na našu današnju temu, i za pomoć i razvoj dijagnostike i liječenja, u ovome o čemu govorimo su bolesnici sa malignim bolestima. Zaklada Ana Rukavina je u svom putu od 2006. godine do danas prošla put od zaklade koja je bila primarno usmjerena ka razvoju registra dobrovoljnih darivatelja matičnih stanica do danas kada nam je primarni cilj da pošaljemo što više naših mladih ljudi van u svijet, da tamo steknu znanje i da se vrate u Hrvatsku. Drago mi je da je Hrvatska udruga leukemije i limfomi je i jedan osnivača same zaklade zajedno sa Vjesnikom i obitelji Ane Rukavine. Ovdje moram reći da mi je drago da sam danas tu, jer evo krug se opet zatvorio. Bio sam u zakladi, pa se evo sad na ovaj način sam se vratio. Dakle, tamo davne 97. ja mislim da, ili 94. Gospodin Cigoj, profesor Labar i ja smo došli ideju da se osnuje Hrvatska udruga leukemija i limfomi i tad je krenuo taj put. Bilo je uspona i padova, ali vidim da sada je jedan dobar uspon i da će udruga nastaviti dalje raditi ono što treba, a to je promicati znanje i o dijagnostici i liječenju malignih bolesti. Dakle, osnivači su osnovali zakladu i tada kada smo govorili što ćemo i kako ćemo napraviti, onda je naš cilj bio da do 2010. godine imamo 2000 darivatelja, što smo srećom jako brzo premašili. Koji je cilj? Naš cilj je bio odmah vrlo visoko postavljen. Dakle, zaklada mora biti profesionalna, opće prihvaćena, mora imati svoj tim koji će provoditi sve zaklade. Teško je, zaklada ne može biti bazirana samo na volonterskom radu. Ona mora imati i ljude koje nazovemo profesionalce koji će držati, dakle, da zaklada radi i da funkcionira na način kao što bi trebala funkcionirati. Zaklada ima upravni odbor od 7 članova, ima upraviteljicu, to je gospođa Marija Rukavina, izvršni odbor, to su Anini prijatelji, volonteri i ima ured u kojem su tri zaposlenika. Vrlo važna je u svemu tome uloga medija, ali i uloga zaklade u samom društvu. Kao što sam rekao, zaklada je 2006. imala jedan cilj da do 2010. u registru koji ima 150 darivatelja ima 2000 darivatelja. Mi smo u ovom trenutku, dakle to je 13 godina od tada, imamo 62.000 darivatelja, imali smo 407 akcija upisa, dakle da se ljudi upišu u registar. Ono što je najvažnije, nije dovoljno da samo upišete ljude u registar, nego treba napraviti onu takozvanu highlight tipizaciju da se vidi da li taj darivatelj može dati nekome matične stanice. Skoro svi su u registru tipizirani, što je ogroman napor. I ono što je najvažnije, 108 oboljelih je dobilo matične stanice iz našeg registra. Na našem putu je bilo dosta priča o tome da li je potrebno da se registar osniva, da li je da bolje da se baziramo na stranim registrima. Mi smo bili vrlo čvrsti na tome da moramo imati registar u Hrvatskoj, da taj registar mora biti naš, jer onda iz iste etničke skupine veća vjerojatnost da ćete naći pogodnog donora.
i ovaj put od 150 darivatelja do 63 tisuće darivatelja smo prošli vrlo brzo. Napominjem da smo mi skromno smatrali da ćemo imati negdje 2000 darivatelja do 2010. Hrvatski građani su nas itekako iznenadili. Mi smo, gledajući naš uspjeh zaklade u svijetu, 11. po redu u odnosu na broj stanovnika. Ispred smo i Australije, Južne Koreje, Danske, Italije, Japana i tako dalje i mnogih drugih zemalja koje su daleko bogatije od Hrvatske. A kad govorimo o banci krvi iz pupkovine, smo 8. u rang listi svjetskog registra darivatelja matičnih stanica, dakle ispred Velike Britanije, Njemačke, Švedske, tako da govori da nije bitna veličina zemlje, nego je bitna želja da se nešto napravi i bitno je da zaklada ima pozitivan efekat među građanima. Ovo je pratilo i veliki financijski efekat zaklade. Mi smo do sada, dakle u ovih 13 godina ukupno u hrvatsko zdravstvo financirali ili uključili preko 58 milijuna kuna. Dakle, ovo su sva sredstva koja su dobivena od građana, od donacija, dakle, osim od ovog dijela koji je bio vezan uz državni proračun, ostatak je dobiven od donacije. A zašto je državni proračun ušao u financiranje? Ušao u onom trenutku kad smo mi pokazali da registar treba, da se on može financirati i onda je država uskočila sa time. Tako i da kod liječenja limfoma nama sad predstoje nova terapija sa tim CAR-T stanicama gdje je očito i država shvatila da mora uskočiti, s obzirom da je terapija izuzetno skupa, da mora uskočiti u liječenje, ali to ne znači da zaklada ili neko drugi sa svojim inicijativama pored države ne može inicirati neki novi tip liječenja ili neki novi tip dijagnostike koji u Hrvatskoj nije do sada bio. Vrlo važna je podrška medija. Bez medija to ne ide i jednostavno mediji su nam tu ključni. Oni su nam bili cijelo vrijeme saveznici, pogotovo otkad se uključila Nova TV gdje su oni prepoznali, to je prvi projekt Nove TV koji nije bio ekonomski isplativ. Dakle, oni su privatna televizija, oni rade da dobiju dobit. Ovo je bio prvi njihov projekt koji nije imao financijsku dobit, ali je imao ogromni utjecaj na građane i imao je ogromni utjecaj na njihovu vidljivost, tako da je Nova TV nam je bila medijski partner od 2011. i nastavlja se dalje i svake godine taj koncert na Rebru, odnosno na trgu Bana Jelačića je vrlo posjećen i uvijek se zna da pred Božić zaklada organizira koncert. Bili smo svugdje, bili smo u vrtićima, bili smo u domovima. Evo jedna priča oko toga gdje smo sve prikupljali matične stanice. Rekli su nam da ne smijemo prikupljati na trgu jer da treba princip asepse, da se krv može vaditi samo u bolnicama. Onda se ja u ministarstvu jedno retoričko pitanje, dobro, a šta kad je rat i kad je potres ili gdje se vadi krv? Tamo gdje nekome treba. Jedna gospođa je htjela da organiziramo prikupljanje kod nje u stanu. Pa smo u dnevnom boravku i u kuhinji prikupljali uzorke. Bili smo u samostanima, u vojarnama, bili smo svugdje i to je dovelo do toga da smo tu gdje jesmo, da smo tu gdje smo danas, a ono što nam je izuzetno drago je ovo sada što je sada novo. A to je da zaklada osim banke umbilikalne krvi i registra ide u treći dio, a to je stipendiranje mladih znanstvenika u Europi i SAD-u. Prvi naš stipendista je bio dr. Vibor Milunović sa KB Merkura. On je probio led tamo i ono što je, mi se tužimo na hrvatsku birokraciju.
američka birokracija je nešto najgore što sam ja ikad vidio. Nama je trebalo skoro 1,5 godina da Vibor ode tamo. A znate zašto? Zato što je po prvi puta dolazi stipendista koje ne plaća američka vlada, nego plaća jedna mala Hrvatska, odnosno KB Merkur. I njima to nikako nije bilo jasno i trebalo je 1 godina dok smo probili sve te njihove birokratske barijere. Nakon toga je otišla doktorica Ana Zelić-Kerep i krenuli su i drugi. Sada u ovom trenutku danas 2 je naših liječnika mladih u svijetu, doktorica Barbara Dreta koja je u Georgetownu i doktor Alen Ostojić. Obodvoje će raditi na onome što je i tema danas, a to je liječenje limfoma sa CAR-T stanicama. To je ono nešto najnovije što se pomalo stiže u Europu, stiže u liječenje, a to je da po prvi puta imamo ciljanu terapiju. Ono što smo mi do sada radili je da smo muhu gađali topom na zidu. Sada po prvi puta imamo terapiju koja je direktno usmjerena ka malignoj stanici i to je nešto što će se vremenom razvijati jako puno. Danas su odobrene 2 indikacije. Jedna je za dječju akutnu limfoblastičnu leukemiju i jedna je za agresivni velikostanični limfom. Vjerujem da će se te indikacije širiti i dalje, ali evo mi smo poslali naše 2 mladih ljudi tamo da skupe znanje i da se vrate u Hrvatsku i da to znanje primijene i da u Hrvatskoj i mi vrlo brzo počnemo na tom području biti jedna od vodećih zemalja. Za kraj, zašto je zaklada tako prepoznata u Hrvatskoj? Transparentni smo, odgovorno trošimo novce, uvijek smo iskreni i imamo poštovanje i prema onima koji su dali 10 kuna i onima koji su dali 5.000 ili više kuna, svi su nam jednaki. Zaklada je brand, zaklada se transformirala u novi vid, dakle mi imamo zakladni kapital koji je oročen u banci, iz tog zakladnog kapitala nastavljamo dalje financirati i dijagnostiku i terapiju, ali posebno odlazak naših mladih ljudi, jer ono što je i Ana Rukavina rekla, odustajanje nikad nije bila opcija za nju, a nije ni za nas. Hvala lijepo. Hvala profesoru Mrsiću. Dakle, na ovom temeljitom i detaljnom uvidu u način organizacije i funkcioniranja zaklada, općenito i posebno zaklade čiji je medicinski direktor i čestitke naravno na ovakvim sjajnim rezultatima.